Vaš radio, Radio Slatina. Gradonačelnik Ivan Roštaš jučer je obišao obnovu zgrada mjesnih domova u prigradskim naseljima Lukavcu i Markovu. Zgrada mjesnog doma u Lukavcu stara je zgrada bivše područne škole, koju je grad Slatina preuzeo radi rekonstrukcije i prenamjene u zgradu mjesnog doma, namijenjenu za sve vrste okupljanja i druženja. Zgrada ima 130 četvornih metara. Radovi na zaštiti konstrukcije od daljnjeg propadanja obavljeni su 2009. A također je zamijenjeno dotrajalo krovište. Grad je prošle godine oba mjesna doma prijavio na javni poziv Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za dodjelu sredstava za energetsku obnovu i krajem godine stigao je odgovor fonda o prihvaćanju sufinanciranja od 60% prihvatljivih troškova. Ovoga proljeća provedeni su natječaji te su izabrani najpovoljniji izvoditelji radova. Radove na domu u Lukavcu izvodi građevinarstvo Horvat DOO iz Noskovačke Dubrave. Ukupna vrijednost svih radova iznosi 235.500 kuna, od čega fond osigurava 93.500 kuna, a grad 142.000 kuna. Mještani Lukavca svojim volonterskim radom očistili su okoliš i uklonili ruševne pomoćne zgrade. U Markovu je grad Slatina 2009. godine pokrenuo postupak rušenja stare ruševne zgrade i pribavljanja potrebne dozvole za izgradnju nove zgrade mjesnog doma. Iste godine zgrada je uzidana, postavljena je stropna ploča i krovište s pokrovom od crijepa. Ukupna površina zgrade je 115 četvornih metara. Radove na domu u Markovu izvodi Građenje Marković DOO iz Grabića. U tijeku su pripremni radovi za vodovod i kanalizaciju, čajnu kuhinju i sanitarni čvor te elektroinstalacije. Ugovoreni su radovi na toplinskoj izolaciji vanjskih zidova, svih stropova i podova, unutarnje žbukanje te ugradnja vanjske stolarije od PVC profila. Vrijednost radova je 157.500 kuna, od čega fond sufinancira 79.500, a grad Slatina osigurava 78.000 kuna. Radovi na oba doma započeli su ovog proljeća, a završetak se očekuje početkom mjeseca kolovoza. Radio Slatina, ulica Braće Radić 13, telefon 033 401 100 i fax 033 401 102. Nazovite.